Rekla si jedina ljubav, ne mogu vjerovati. Pa zar nije ta ljubav prevelika cijena za nešto tako prolazno kao što je spolna strast? Nije, ako ti do spolne strasti jednako stalo. Premda je besmisleno, nedosegnuto, upravo zbog, kao što ti kažeš, ljubavi. Idealizirane ljubavi. U ovom slučaju zaboravila se dodati. No reci, voliš li me bar malo? Volim. Puno, a ne malo. Reci, voliš li me bar malo? Volim puno, a ne malo. Dovoljna sama spoznaja da te negdje netko, još tome netko toliko ti blizak i dostupan, voli, a da ti ne moraš učiniti baš ništa da bi to voljenje održalo na životu, osim da postojiš. Ali što ja imam od toga?